I pozdrav ekipa i dobrodošli u novi video. U današnjem videu ponovo igramo naše Minecraft preživljavanje. I da ekipa, evo nas napokon u novoj epizodi Minecraft preživljavanja. Ne mogu vjerovati da ću to reći, ali od zadnje epizode ovog serijala je prošlo više od 6 mjeseci. Zapravo za tjedan dana bi zapravo bilo otprilike 7 mjeseci kak je zadnja epizoda izašla, tako da Čisto za mali podsjetnik šta smo zapravo bili i radili u toj zadnjoj epizodi. Tada smo bili napravili ovdje ovu automatsku farmu kaktusa u ovom našem industrijskom području kojeg moramo započeti kako spada graditi uskoro. Ali da, lagano ta farma radi, nisam nešto pretjerano uopće igrao ovaj svijet od tad kad smo zadnji put snimali, tako da baš farma i nije imala priliku nešto pretjerano raditi. A razlog zašto nisam igrao, jednostavno sam bio izgubio volju općenito za Minecraftom u tom periodu, imao sam neke privatne obaveze u tome periodu, jednostavno nisam imao nikakve onako kreativne inspiracije za Minecraft i jednostavno kada nemam neku onu inspiraciju tako za igrat Minecraft i to onda ne volim snimati jer jednostavno sve mi to onda nekako ono forsano je i nikad video koji napravim tak kada igram igru a ne uživam u tome. Da, možda ćete tijekom videa dobivati ove erore jer bio sam instalirao Distant Horizon mod. Isprobavao sam to čisto ovako, ali trenutno je novi update došao i imaju neki problemi trenutno pa to baš ne funkcionira. Tako da, da, trenutno to iskače konstantno u chatu. I jednostavno, kao što sam bio govorio, ne volim raditi onda videa i to, ali eto, u zadnje vrijeme mi se ponovo počeo igrat Minecraft. Mislim, bio sam u to vrijeme radio onaj hardcore serijal i tako to, ono, di je sve simple i tako to, di nemam toliko stvari koje kreativno moram raditi to. Ali, malo sam eto bio uzeo pauzu od svega i sada se vraćam ponovno aktivnije snimanju Minecraftu ovdje, a i također i na BMH kanalu, čiji link imate dolje u deskripciji. Bit će dosta zanimljivog sadržaja, tako da preporučam da popratite. 5 minutes later. Ok, bio sam na brzinu restartao svijet jer malo mi je išlo na živce ovi erori što su iskakali. Ali da, kao što sam rekao, malo sam pun tako ideja. Ovdje sam bio malo proširio ovu našu tablu sa idejama. Bio sam... Ok, evo nas nazad po ne znam nija koji put. Sad sam bio totalno ugasio profil na kojem imam mod upaljen. Tako da, da, ne da mi se sad fiksira to sve, tako da, ono. Uglavnom, ovdje sam bio dodao još neke stvari i koje trebamo izgraditi i šta dodatno želim raditi, tako da to će fino lijepo biti uskoro. Ali jedna stvar koju sam primijetio, malo smo pri kraju sa ironom, odnosno skoro nemamo ništa irona. A budući da meni treba za dva buduća projekta što planiram raditi iron, treba ćemo ići malo to skupiti. A najbolji način za to možda da odemo skupiti je da odemo u jedan obližnji mineshaft. Nedavno sam ovdje bio malo kroz industrijsku zonu šetao i mislim da smo na to bili naišli u nekoj davnoj, davnoj epizodi. Nisam sad siguran kojoj, ali ako se ne varam, ovdje tu ima jedan ulaz u jednu veliku pećinu. Barem je bio, ako se ne varam. Da, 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 ovdje ovaj ulaz i mislim da se ovdje dolje na dnu vidi mineshaft. Tako da mislim da nam je ovo čak možda i najbolja lokacija da možda odemo probat malo lagano ovako tražit fino lijepo sami iron. I što je najbolje, već smo naletili na dosta irona, tako da super. Možda sam trebao zapravo ponijeti svoj fortune pick sa sobom. Ali dobro, sad smo već ovdje, skupit ćemo ovako, pa kako bude, bude. Trebamo podosta irona, definitivno. Tako da, ovdje ima i kopera, mislio sam i koper možda skupljat, ali za sada mi... Koper nije toliko bitan, tako da ću njega za sada još preskakat. Da li ovdje još možda ima išta? Možda je najbolje da odemo ovdje.
Pa vidimo odavdje. U ovom smjeru nema ništa interesantno. U jednu ruku čak mi treba i malo ugljena, tako da ću i ugljen zapravo skupit, barem malo. Jer trebat će mi dosta uskoro goriva za naše super, za naš super smelter, ne naše, nego jedan super jedan super smelter samo imamo, ali za njega će nam biti baš potrebno također podosta goriva uskoro, tako da da, moram priznat, ovdje sam malo razočaran, ovdje baš i nema nešto pretjerano irona po kojeg smo došli prvenstveno. Ugljena uvijek ima naravno, ali očekivao sam iskreno malčice više irona. Čujem negdje u blizini skeletona, što mi se ne sviđa. To bi rekao da je nivo niže od nas. Dobro. Ali ovdje zato ima nešto irona, što je super. Ono što definitivno čujem da su donji nivoji puni mobova. Ovdje sam bio krajičkom oka primijetio još malo irona. Tako da došao sam po to naravno. Što da ne. I kad smo već ovdje, mogu bi ja zapravo napraviti još i torčeva. Jer će mi trebati uskoro. Ovdje tu ću ovako osvijetliti tek toliko da nam se sad po mraku ne bi nešto stvorilo nad glavom. A, ovdje tu je ovaj dio sa ovim našim dobrim prijateljem skeletonom. Ok, za sad smo napravili ovo. Zarobili smo s jedne strane jednog, s druge strane drugog. I ajmo vidjeti kuda ovo vodi. Iron, super. Sve po dva. Ha, dobro. Ako se ne varam, ovaj čak mineshaft bi mogao u jednom smjeru voditi skroz tamo i do našeg rudnika, tako da možda nas se posreći pa završimo u tom dijelu nazad. Čest. To mi se sviđa. Šta imamo unutra? Ništa special. Ali uzet ćemo čest, što da ne. Još jedan čest. Super. Aqua Infinity. Not bad, I guess. Ovo moglo biti bolje. Ok, ovdje negdje će biti ovi pauci. To mi se ne sviđa. To mislim da su negdje drito iznad nas. Ovdje tu iznad su garant. Ovdje ću ovako zatvorit. Čisto da mi ne padne koji na glavu, jer ih užasno puno čujem. A trenutno mi se ne bori sa njima. Još irona, lovely. Samo jedan, jebeno. Ovo je dobar find također. Našli smo ovaj jedan geode. Što je isto super, to će nam isto trebat kad tad u nekim buildovima, tako da to je isto jako dobra stvar što smo našli. Trenutno neću skupljat, ali eto sad znamo da imamo i to fino lijepo ovdje. To je super za znati. I taman ovdje možemo ovako fino lijepo da se spustimo ovdje. Pronalazimo dosta cool stvari, ali ne nalazimo ono što mi prvenstveno treba. A svaki put, inače kad idem tako u ove mineshaftove, onda ugljen i kako se zove iron pronalazim ko ništa, a sad je ono užasno teško, tako da ono po pitanju irona, ono što s čime bi bio recimo sretan je oko stek i nešto da skupimo, jer kažem prvenstveno nam treba dosta irona za hopere.
hopperi će biti glavna stvar za šta nam treba iron, tako da trebamo dosta solidnu količinu irona. Malo mi je sad žao kao što sam bio rekao što nisam možda bio uzo name tag. Name tag ćemo uzeti umjesto šta mi realno odavdje ne treba. A i lapis bi mogli uzeti umjesto jednog ovog minecart česta. To mi realno također ne treba. Okej. Okay. Još malo irona i ovdje ima irona. Super. Super. Krenulo nas je. Bližimo se steku. Ok, ovdje je ovaj izlaz od kud smo došli. Ajmo vidjeti na ovu stranu šta ima. Nema ništa pretjerano zanimljivo što mi se ne sviđa iskreno. Ima dosta kopera. Dobro, znamo kad ćemo trebati za gradnju skupljati koper. Znam gdje trebam doći sada barem. Ako išta, ako barem ćemo tog moći skupiti na bacanje. Ovaj mineshaft je zanimljiv. Ali nikako da nađem ono što mi treba. Mislim, našli smo podosta već irona, ali očekivao sam malo više. Zanimljiv zvuk, šta god je to bilo. What the fuck? Okay. Zanimljivo. Čujem wandering tradera negdje u blizini. Okay. Nema mira ni u špilji od njega. Lovely. Okay, skupili smo ovdje sad. Pa dripstone, ovaj vrag mi ne treba. Okay. Pretpostavljam da smo blizu ponovo našeg izlaza. Ok. Paukovi su ovdje. Oh. Vidim i zašto. Ok, našli smo spawner. Jedan barem. Dobro. To me trenutno ne interesira. Tako da ću ja lagano krenut prema izlazu. Ako se uopće sjetim gdje je izlaz, ovdje je izlaz, jel tako, tako je. A čovjek se ovdje odmah stvorio, super. Ajmo vidjeti šta on ima za prodaju. Dobar dan gospodine, šta vi to meni prodajete? Dobro, voda. Šta prodajete? Ništa konkretno, aj uživajte vi dalje u špilji. Ja odo van iz nje. Nema vam ništa specijalno unutra. Ok, skupili smo stek i nešto sitno. Solidno je to. Šta imam samo sa jednom ovom ljamom? Lef, stvarno. Pa dobro. Budući da smo samo jednu skupili. No, boga mi, kaktus farma zapravo radi kad smo ovdje u blizini. Super. Skupili smo koliko stek i nešto sitno. To je zapravo za jedan od naših projekata i dosta. Ali ja bi napravio još jednu stvar, a to je idem staviti sav ovaj iron što smo skupili da se peče i onda bi mogli kroz ovaj naš rudnik ući u mineshaft koji je na tom dijelu pa vidjet šta ćemo na tom dijelu naić. Fino lijepo ubacimo ovo i to pustimo da se krene peć. Ali prije nego što se ponovo upustim u avanturu kopanja, mogao bi fino lijepo ostaviti sve ove neke dodatne stvari ovdje po čestovima. I ovaj put dok idem uzet ću naš Fortune 3 pickaxe fino lijepo, tako da čim više irona skupimo. Ok, eto nas u ovom dijelu. Ovdje sam bio nešto kopo do ovog ovdje dijela. Aha, ovo dalje ide u cave.
obični. Dobro. Ovdje ću malo ovo pokrit da mi nešto ne padne na glavu kolike sam sreće. Tako. A to bi se moglo dogoditi. A zapravo smo mi imali i ovdje spawner. To sam i zaboravio da smo bili našli. To je zapravo dobro. To ćemo zapravo moći napraviti XP farmu onda tehnički. Da li u ovom ovdje dijelu ima možda šta irona, jer vidim ovdje tamo. Ali čisto bih htio ovako ovdje provjeriti prvo. Ovdje želim ovdje ovako zatvoriti da mi nešto ne padne na glavu, jer sam imao nedavno iskustvo u jednom save-u tako da... Da, ne želimo da se to ponovi. Opa, već smo i na 24, što je super. Trebao sam zapravo odmah ići ovdje, a ne ovako. Ali da, ovdje je sad kraj što se toga tiče. Dobro. Koji mi je drugi najbolji onda plan? Šta bi još mogao napraviti za pronaći irona? Okay, ovdje sam se bio odlučio malo na strip minanje i završili smo u nekakvom ogromnom cave-u. Bar mi se čini ogroman. Tako da... I vidim na par mjesta već iron, što je super. Tako da, mislim da ćemo zapravo ovdje imati sreće sa kopanjem irona. Samo da ovdje malo si osvijetlim, da se osjećam sigurnije. Do ove strane pećine smo, ja mislim, sav iron uzeli. Ostao je samo redstone, ugljen. O, nije, ima ovdje još irona. Super. Skoro sam ga propustio. E tako. Čim više irona, to bolje. Već imamo skoro stack, tako da to je super također. Ali ajmo još vidjeti u ovom ovdje dijelu da li ga još ima. Ovdje ima, super. E, jedan komad, ali dobro. Koja pećina. Tamo ima dosta irona. Ali toliko... Toliko daleko mi se ne da baš ići po njega. I puno je mobova. Ok, za sad imamo malo više od jednog steka i zapravo mislim da će nam to biti zapravo sasvim dovoljno. Mogao bi jedino malo kad sam već ovdje... Da li ovdje ima negdje lakše za pokupit? Mogu bi možda s Fortune-om isto malo ugljena skupit. 5 minutes later. Ok, imamo dva i nešto više steka ugljena. Mislim da će to biti sasvim dovoljno, jer htio sam skupiti usput malo ugljena, jer mi ugljen treba za sami super smelter također. Ok, ovdje ima također iron, tako da budemo zapravo i ovdje tu malo još iskopali. Tako. Cave se nastavlja na ovu stranu. Dobro. Možda u nekoj od sljedećih epizoda možemo imati još jednu mining epizodu. Ok, ja sam brzinski odspavao jer je bila noć, a ovdje naša baza nije nešto najbolje osvjetljena još uvijek. Pa da nam ne bi bilo da nas neki creeper ili nešto zahvati. Stavit ćemo fino lijepo ovdje sav ovaj iron i ovdje ću ubaciti, pa mogu zapravo oba dva steka ugljena, tako da se sve to fino lijepo napuni. I ovdje već imamo ovaj iron od prije ispečen. Mogu bi ja ovdje fino lijepo malo odmah fino lijepo razvrstati ove neke stvari što smo skupili i to da smo fino lijepo organizirani. Granit, ne znam zašto imam granit na sebi trenutno, ali dobro.
Fortune pick za sad mogu fino lijepo ostaviti ovdje, da nam se ne troši. I Iron nam se već fino lijepo sav ispekao kao što mogu vidjet. Ovdje se malo bespotrebno troši ugljen, ali dobro, šta je tu je. Znači, skupili smo dosta Irona, tako da mislim da za stvari koje mi trebaju za sljedeće vjerovatno dvije epizode će ga biti sasvim dovoljno, a onda bi možda mogli opet neku kao mining epizodu radit. Odnosno, možda to bi moglo biti ko neki live stream, vidjet ćemo. Ali uglavnom, ekipa, s ovime bi ja ovu povratničku, dosadnu, da tako kažem, epizodu lagano priveo kraju. Nadam se da ste bili uživali u njoj, znam da nismo ništa onako nešto pretjerano ekstra radili, samo smo skupljali Iron, ali kažem, Iron nam je baš dosta potreban za sljedeće buildove, odnosno farme zapravo, eto mali spoiler, radit ćemo par farmi u narednim epizodama, tako da nam je to dosta potrebno, tako da, a nemamo još uvijek Iron golem farmu, što bi zapravo isto možda bilo pametno uskoro napraviti, ali ne da mi se zafrkavat sa villagerima, ali dobro, budemo vidjeli šta ćemo i kako ćemo, ali znam šta ćemo definitivno za sljedeću epizodu, koju ćete vrlo, vrlo uskoro moći očekivati, možda čak već i ovaj tjedan, makar mislim da za ovaj tjedan imam još jednu sočnu, da tako kažem, Minecraft temu, tako da možda će ipak to izaći ovaj tjedan, a onda u sljedećem tjednu radimo neki building shenanigans u našem Minecraft preživljavanju. Ali uglavnom, ekipa, to bi bilo to za ovaj video, nadam se da ste bili uživali u njemu, ako jeste lupite taj like, ako niste možete slobodno dislike, komentirajte videe, šerajte videe, pretplatite se na kanal ako još uvijek niste, a uživate u kontentu koji radim na kanalu i slobodno dolje u komentarima vi pišite vaše prijedloge šta biste možda željeli vidjeti da gradim i neke možda ideje ili challenge ili tako nešto, jer kao što kažem, sad sam se ponovo onako nahukovo na Minecraft. Imam neke svoje ideje, ali naravno prihvaćam i tuđe ideje ako imate nekakve kreativne stvari šta biste željeli vidjeti da radimo ovdje u našem Minecraft svijetu. Ali uglavnom, to je bilo to od mene. Mi se vidimo u sljedećem videu, a do tada, doviđenja.